ovaj tragičan događaj i veliki interes javnosti, i vas medija, i različite špekulacije, znači, koje se pojavile, dakle, nakon samog događaja. Evo, prezentirano je, dakle, jedan dio činjeničnog stanja, da se vidi zapravo što se dogodilo. Sve okolnosti i o tome svemu izvješćujemo Županijsko državno odvjetništvo. Povezano sa ovim stalno komuniciramo i svjesni smo tog problema. Potvrditi da tu ima itekako elemenata koji ukazuju na počinjenje, dakle, ovog dijela uz teroristički modalitet, znači počinjenja ovog kaznenog dijela. To jasno, dakle, ukazuje, dakle, i ovo što... Krenite snimati, jer kreću. Kako je to već naveo gospodin glavni ravnatelj policije, prema rezultatima do sada poduzetih izvida, postoje elementi koji bi upućivali na teroristički način izvršenja ovog kaznenog djela. Dakle, do sada sve što je prikupljeno ukazuje na to koliko, dakle, pitanje i radikalizacije može, dakle, utjecati na različita ponašanja. Događaje koji se mogu povezati s ovim događajem,